Dobar večer. Prvi put u četvrtoj izbornoj jedinici i to odmah na čelo liste i to koalicije koja po svemu sudeći ima nešto malo više izgleda od HDZ-a da pobjedi na ovim izborima. Ili sam ja to možda subjektivan, ali vidjet ćemo. Mišel Jakšić, dobar večer. Dobar večer vama i svim našim gledateljima. Kako se osjećate u četvrtoj izbornoj jedinici? Pa lijepo. Moram reći, iz početka je bio šok jer smo mi godinama u Koprivnici bili navikli biti dio druge izborne jedinice, pa upoznaš puno bolje teren, upoznaš više ljudi i neke stvari već možeš procijeniti čim prošećeš negdje po promenadi, ali moram reći da mi se stvarno ovo sve više i više sviđa. Spajana, zdrava, ljudi su stvarno krasni, ima Slavonija jedan svoj šarm i jednu svoju dušu i ono što inače u životu volimo, ovo je stvarno jedan veliki izazov s obzirom da znamo koliko su HDZ-ovci jaki i u Osječko-baranjskoj i u Virovitičko-podravskoj županiji. Da, nije slađe ništa nego i sad pobijediti. To su njihova uporišta. Da. To je činjenica. Ali evo, u Osijeku nisu pobjeđivali do zadnjih lokalnih izbora. Uvijek je tu bio neko drugi. Osijek je imao neki svoj inat ili otpor prema HDZ-u, ali evo, sad smo pristali na političku trgovinu, reklo bi se. Pa smo dobili najviše projekata od svih gradova u Hrvatskoj. Možda kao nagradu što smo izabrali HDZ i u županiju i u grad. To je činjenica i s obzirom da je i zbog pozicije gradonačelnika proučavam kako stvari funkcioniraju diljem Hrvatske i ono što moram reći da je apsolutno ružno što se dogodilo u ovom mandatu Andreja Plenkovića i HDZ-a, da se apsolutno vidi i osjeti politički ključ dijeljenja novaca. I to ne da se vidi samo na državnim projektima, nego se jako vidi sad kroz ovaj nacionalni plan oporavka i otpornosti, gdje jednostavno ima pojedinih područja gdje se u startu vidi da će dobiti nekoliko gradova, općina i na kraju to uvijek završi kod HDZ-a jer se nađe neki ključ. Ima i neki pozitivni primjera poput recimo gradnje vrtića, škola, gdje je stvarno sve provedeno jako dobro, gdje je postalo u startu jasno koji su kriteriji da. I kako će se povlačiti sredstva. Ne može se reći, oni ulažu u cijelu Hrvatsku. Ali osjeća se naklonost onim lokalnim jedinicama lokalne samouprave u kojima njihovi ljudi vladaju. Definitivno da, ali to za Slavoniju nije nešto što je loše, jer ono što moram reći kroz nekakvu povijesnu retrospektivu da je Slavonija u ratu stvarno prošla jednu veliku katarzu i jako puno problema. I možda tu HDZ misli da namiruje neke dugove iz prošlosti koje ima prema toj istoj Slavoniji, ali jednostavno neće samo tako vratiti 200.000 ljudi koji su zbog takvog HDZ-a iselili. Ali ne vjerujem da je to motiv, niti da računaju da će time vratiti Slavonce, nego mislim da smo mi u Osijeku postali ogledni primjerak onim gradovima koji su birali druge vlasti da vide kako je lijepo živjeti s HDZ-om na čelu. Pa onda, a kad smo mi u Osijeku, sad ću se malo našaliti na računa s Osjećana, kad smo mi sad vidjeli kako je lijepo živjeti sa gradonačelnikom iz vladajuće stranke, ako pobjedite na sljedećim parlamentarnim izborima, onda se Radić može oprostiti od mjesta gradonačelnika, doći neki SDP-ovac vjerojatno na čelo. Pa ne bi volio. Jer smo skužili kako to dobro funkcionira, ne? Taj link, kako su oni to... I u predizbori kampanje oni nisu to skrivali. Oni su se često pozivali na sinergiju, lakoću otvaranja vrata u vladi i ministarstvima, ako je ista stranka. I de facto su to nama nudili. Glasajte za nas pa ćete dobivati lakše projekte iz vlade. I mi smo ih poslušali. Pa dobro, Koprivnica i Varaždin, Čakovec nemaju HDZ-ove gradonačelnike već jako dugo mandata, pa se razvijamo i idemo naprijed. Nekad malo lakše, nekad malo teže. To su malo drugi razlozi zašto se razvijate. Snaga je poprilična u gospodarstvu, ali osobno ne bih volio da budemo takva država. Da li bi meni bilo draže da je neki moj kolega iz stranke gradonačelnik Osijeka? Naravno da bi. Ali s aspekta državne vlasti mislim da ne smijemo postati takva država. Komunizam je iz nekog razloga propao i ne pristajem na to da je jedna stranka jednako Hrvatska, a HDZ-ovci se nažalost tako vole ponašati. Nažalost, činjenica je, uvriježeno je u ovom našem narodu da prijatelj lakše otvara službena vrata od onoga ko nije prijatelj. Posebno kad se o stranačkim prijateljima radi, tako da to je već spada u onu vrstu korupcije ili klijentelizma koji se tumači kao nekakva pučka tradicija, a ne nešto nezakonito. U 90-ima se reklo tko je jamio, jamio je. Da. U nekadašnjem sustavu se govorilo snađi se druže i tako da, to ide. Da, to je to. Ali vi ste u sjevernoj Hrvatskoj drugačiji. Bio je Čačić prije tjedan dana.
pa je pričao kako je napustio koaliciju s HDZ-om. Da je rekao Plenkoviću da prvi put kad stigne pravomoćna optužnica protiv nekog ministra, on izlaze van. I onda mu je rekao navodno, kako on kaže, ja ne dolazim iz Slavonije gdje to meni ne bi zamirili. Ja dolazim iz Sjeverne Hrvatske gdje bi mi zamirili ako sam u vlasti s nekim protiv čijih ministara dolaze pravomoćne optužnice. Meni bi to zamirili i ne bi mi oprostili na izbor. Dakle, to je ta razlika u kulturi naroda u Sjevernoj Hrvatskoj i u Istočnoj Hrvatskoj. I u obrazovanju je velika razlika. Tamo su ljudi obrazovaniji od nas ovdje u nekom prosjeku. I tamo je neka kultura, vi ste bliže Sloveniji, Austriji, Zapadnoj Europi, to se osjeća. Što je južnije, to tužnije, reklo bi se, ili što je istočnije, to tužnije. Ne bi se s time do kraja složio. Mislim, ja sam 86. godište, pa je teško da dociramo nečemu iz 70. ili 80. Ali Slavonija je povijesnim pregledom jasno je bila poprilično razvijena pokrajina u sastavu tadašnje Hrvatske. Da, okay, rat ali je donio, se promijenila krv. Rat je donio, nažalost, puno toga lošega i politika je donijela još puno, puno toga gorega za Slavoniju, počevši od Branimira Glavaša i svega onoga što se dalje događalo. Nažalost, da, poslije svakog rata mi izgubimo dio najobrazovanijeg stanovništva ili obrazovanijeg stanovništva. Nažalost, nije se razmišljalo o tome kako da se Slavonija nakon rata oporavlja, nego očito je nacionalna politika u tome prednjačio HDZ se bavila samo mišlju tko će biti moj gubernator za Slavoniju. A sve ostalo... Osijek je dobrim dijelom promijenio krvnu sliku. Poslije drugog svjetskog rata su otišli Nijemci, Židova je bilo znatno manje, a poslije domovinskog rata su otišli Srbi. Pa su nam došli iz Bosanske Posavine, ljudi iz Hercegovine, iz Baranje, iz tih pustara okolo. Ljudi koji nemaju navike života u gradu, nego su donijeli sa sobom svoje navike, svoju glazbu, svoj način života, neka svoja pravila. I tako Osijek gubio onu je esekersku dušu po kojoj je bio poznat, onaj onu srednjoevropsku neku notu u kojoj su izgrađene ove najljepše avenije gradske. Je. To ništa mi više ne bi bilo u stanju napraviti. Mi nismo u stanju te avenije održavati kako treba da lijepo izgledaju, nego to otpada žbuka s njih i pročelja su oštećena. A kamoli da je ono što se zafrkavaju da je Tito izgradio više bolnica nego što je Tuđman popravio, valjda, otprilike tako nešto, kad hoće se sprdati Tuđmanu. No dobro, kad ste vi saznali da Milanović ulazi u utrku? Taj dan kad se to počelo događati. Iako poslije sigurno da je bilo nekih znakova, da se je to vrtilo kroz određene naše stranačke kuloare, ali sama informacija je krenula strujati nešto prije nego što je izašao pred javnost. Znači, dvojica ljudi su to dobro čuvali? Pa, apsolutno da. Ali to je takva jedna politička operacija koja je strašan bum za hrvatsku političku scenu, koja je jedan ogroman iskorak zapravo za lijevu socijaldemokratsku političku misao i definitivno je nešto što mogu s aspekta i nositelja liste i SDP-ovca i čovjeka kojem je jako stalo da se promijeni vlast, da bi se država mijenjala na bolje, nešto što me veseli. Da, ajde, složio bih se s vama da ste rekli da je dobar iskorak za izglede lijevo-liberalne koalicije. Ali da je dobar iskorak za socijaldemokratsku političku misao, tu bismo imali svašta za raspravljati. Jer mnogi politički analitičari su skloni tumačenju da je Milanović zadnjih godina skrenuo drastično u desno, kao što mnogi poklonici desnih političkih opcija optužuju Plenkovića da je skrenuo u lijevo. A neki koji nemaju nijedan interes kažu da su oni proizišli iz istog jata ili, kako bi se već reklo, da među njima nema bitnih ili ideoloških razlika. Da je možda čak Plenković nešto ljeviji od Milanovića. Pa dobro, činjenica je da su oni oba dva proizašli iz Ministarstva vanjskih poslova gdje su radili u 90. godinama i da su imali svoj određeni politički put. Zoran Milanović je u SDP ušao 99. ako se ne varam. Andrej Plenković je u HDZ ušao 2011. 2012. Dakle, relativno svježe. Ali ono što se isto tako moramo priznati kad pričamo baš o samoj ideologiji, da se puno toga u Europi i svijetu pomjera na način koji bi prije 20-30 godina bio apsolutno nezamisliv. Mi danas imamo situaciju u skandinavskim zemljama gdje pobjeđuju socijaldemokratske
opcije na antiimigrantskoj politici. Što da nam je neko prije 10 godina rekao da će socijaldemokrati voditi antiimigrantsku politiku, da je lud. Danas se to događa. Mijenja se uopće šablona, šema vođenja poreznih politika, socijalnih politika i puno toga se zapravo poprilično izmijenilo i promijenilo. Da, najviše su se izmijenile migracije. Definitivno da. Jer nekad migracije nisu imale ovu političku poruku koja ih prati i ovu političku opasnost koja ih prati, a koja je uvriježena u podtekstu. Definitivno da. Da bi mogli jednostavno svojom brojnošću okrenuti neke trendove u Europi, što s obzirom na natalitet evropskih naroda i njihov natalitet, ili kako oni to vole reći, biološku snagu. Pa to će biti sve veći problem. Da, tako da onda ta migracija više nije ista pojava kao što je nekad bila. Pa onda je logično da... Pa i ekonomski modeli, dakle Tony Blair, Schroeder, Bill Clinton, koji su krajem 90-ih, početkom 2000-ih bili predstavnici neke nove lijevo-liberalne scene, su jako puno od sebe dali za osobne slobode, za liberalizaciju. Blair je imao ono Cool Britannia. Mijenjali su paradigmu poslovanja. Krenuo je jedan dobar ekonomski ciklus i par godina je to stvarno izgledalo jako lijepo i kao stvaranje jednog novog, boljeg, modernijeg svijeta. No ono što je isplivalo do kraja na površinu 2008. je reklo da taj model nije bio dobar, da je kapitalizam, nažalost, pojeo srednji sloj, da su bogati počeli biti još bogatiji, da su oni iz srednjeg završavali u siromašnom sloju, da siromašniji su postajali još siromašniji i sada smo definitivno i uslijed i pandemije, i ratnih žarišta, i migracija, i ekonomskih gibanja koja su išla u krivom smjeru, došli do toga da ćemo očito morati u vremenu koje je pred nama, zbog opstanka društva na koje smo navikli, koje želimo ostaviti, ja vjerujem, svoje djeci, apsolutno promijeniti ekonomsku paradigmu u određenom lijevijem smjeru. Da, neki trendovi su, neki trendovi u Europi vam idu u prilog. Poljska je, na primjer, promijenila vlast iz desna u lijevo. Suprotno svim očekivanjima. Da, i premda nisu najjača opcija bile na izborima, ali su se ujedinili. Zato sam se ja usudio, a to ne bih inače u ovoj emisiji, bih u onoj u kojoj sam sukomentator, ali u ovoj ne bih. Međutim, s obzirom da smo jučer vidjeli rezultate anketa na Hrvatskoj televiziji, da HDZ ima 27,7, a sa svojim partnerima nekih 29 i nešto. Tako je. Dakle, ispod 30%. SDP ima preko 21,6. S partnerima 25,2. S partnerima 25,2. Da. Možemo ima 9%. Da, ali kad se uklope koalicije 7,7. No, Možemo ima 9%. Most ima 7,1%. To je 16,1 i 21,6. To je već 38%. Tako je. Ako bi se matematički zbrojilo i ako kad bi se dogodilo da na izborima svi dobijete toliko mandata koliko imate postotaka, naravno da to nikad nisu iste stvari. Nosi i don svoje. Postoje izborne jedinice, ima don, ima izlaznost, svašta to ima, ali ajde sad da pojednostavimo za stvari. Kad biste to pretvorili u mandate, ove postotke koje smo jučer vidjeli, a i Možemo i Most su rekli da su spremni na koaliciju sa SDP-om ako bude trebalo rušiti HDZ sa vlasti. Tako je. To znači da onda ta potencijalna postizborna koalicija ima 10 postotnih poena više od HDZ-a. Od HDZ-a i njegove koalicije praktički. Ili 8 postotnih poena više od HDZ-a koalicije. Sigurno da. I ono što je meni još važnije kad gledamo te analize, da mi već godinu, dvije imamo snažan trend nezadovoljstva radom vlade i da imamo snažno visoko izražen trend toga da ljudi masovno misle da zemlja ide u krivom smjeru. I to sigurno, već kontinuirano. Tako je. Sigurno da HDZ to sa svojim korupcijskim aferama i svim onim lošim što radi prema ovoj državi i u društvu pospješuje. Ono što je očito sad SDP uspjelo da na valu i Lex AP-a i izbora glavnog državnog odvjetnika i Zoranom Milanovićem koji se pojavio na obzoru, smo uspjeli uloviti taj trend koji govori da se Hrvatska mora promijeniti i da smo došli sad u fazu da
opet smo definitivno najjača oporbena stranka i da se pokazuje da je SDP jedina snaga koja može biti ta točka okupljenja koja će promijeniti HDZ s vlasti. A jedina kad ima najveću podršku biračkog tijela. Apsolutno da, i infrastrukturu, i ono što je kod SDP-a važno za naglasiti da mi imamo stvarno puno načelnika, gradonačelnika, župana gdje možemo na praktičnim primjerima pokazati kako mi provodimo te lijeve i održive politike. A i dobili ste već dugo u anketama najpopularnijeg političara. Apsolutno da. Kao onoga čije se ime ne smije spominjati, a osim ako paziti. Niste HDZ. Moramo paziti da nas Šeks HDZ ga spominje bez problema. Vidite li tu neku neravnopravnost čak? Jer vi ne smijete govoriti da vam je Zoran Milanović premijerski kandidat, iako se u stvari rugate s tom zabranom i stalno to govorite ne spominjući njegovo ime. Ali to je de facto sprdnja kad Peđa Grbin kaže iz onaj kojeg ne smijem spomenuti, a znamo svi jako dobro o komu se radi. Dakle, on ga ipak spominje samo na imenom i prezimenom i na taj način se ruga odluci Ustavnog suda. HDZ se ponaša kao da je HDZ jednako Hrvatska. A to jednostavno nije tako. Hrvatska je puno više od toga i Hrvatska su svi naši građani i gospodarstvenici koji stvaraju okvir za bolji život i pošteno plaćaju poreze. Takvih ljudi ima jako puno. HDZ-u odgovara da se skriva iza toga da su oni državotvorna stranka i da su oni jednako Hrvatska. Pa onda imamo situacije da se nas može optužiti da smo rusofili, srbofili i sve što nam se tovari kad to HDZ-u ne odgovara i kad su u panici i moraju izvaditi van tešku artiljeriju. E, ali onda kad postavimo pitanje, ok, mi smo rusofili, zašto je onda Gordan Grlić Radman kao genijalni hrvatski diplomat recitirao Lavrovu ruske pjesmice na ramenu? Njegove pjesmice? Njegove. Čak njegove autorske pjesmice. Zašto je Kolinda Grabar-Kitarović sumanuto trčala tamo po travnjaku u Rusiji na svjetskom prvenstvu za Vladimirom Putinom? I nakon što je Rusija anektirala ukrajinsko područje na Krimu. Tako je. Zašto, ako je SDP dokazao da je protiv Hrvatske zbog Lex Perkovića, zašto ne možemo dobiti odgovor da li je točno, a svi znamo da je točno, da su taj Perković i Mustač bili prvi suradnici doktora Franje Tuđmana? Zašto ne možemo dobiti odgovor na pitanje SDP... Što više, dali su mu putovnicu da može prvi među disidentima obilaziti hrvatsko iseljeništvo i širiti ideju HDZ-a? Pa dobro, HDZ je dijelio putovnice raznima. Ali Tuđman prvi dobio. 88. čini mi se. Možda i ranije. Bilo je tu svega i svačega. Imamo i danas cijeli niz srpskih kriminalaca i mafijaša kojima HDZ još u 90-ima dodijelio hrvatske putovnice. To znamo, a borili smo se jako baš protiv njih. Pa onda ne možemo dobiti odgovor na to da HDZ jedini štiti branitelje. Sjetimo se Splitske rive, sjetimo se šatora. Zašto je onda Vlado Šeks Gotovinu locirao, identificirao, transferirao i isporučio prema Hagu? To su sva pitanja o kojima bi mi voljeli raspravljati, ali to se ne može jer ispada da je jedini zakon koji vrijedi onaj HDZ-ov. I to smo vidjeli sada na ovoj odluci Ustavnog suda. Ustavni sud ima pravo donijeti svoje odluke. Nažalost, Ustavnom sudu se previše ne vjeruje jer imamo način izbora kakav imamo i snažno je ispolitiziran, ali je čudno da su maltene niz dlaku išli za nečim što je Vlado Šeks pričao u nedjelju kad su ga izvukli iz podruma na općem saboru HDZ-a. Točno niz dlaku je išlo tamo kamo je rekao Vlado Šeks. Kao da je znao što će Ustavni sud u ponedjeljak odlučiti. Pa ne, on je nevjerojatan čovjek. On je Damiru Polančecu rekao da će dobiti jednu godinu zatvora i dobio je Polančec. Točno toliko. Čovjek je vidovit. Da. Slučajno zna ljude, vjerovatno. Da, da. Ne kontrolira se kao nekad. Iako bi ja volio... Pa kaže da, više nek što bi trebalo. Da, jer je u HDZ-u navodno nastala totalna konsternacija kad je on u nedjelju izletio sa time i tako nastupio. Ali kad već pričamo o Ustavnom sudu i o tome da eto, HDZ sad može udarati po Zoranu Milanoviću, ali mi ga ne smijemo braniti i on mora paziti na svoj izričaj. Volio bi da je Ustavni sud tako energičan i tako brzo donošenju odluka kad pričamo o pobačaju, a oni su nešto odlučili 2017. što HDZ čuva u ladici. Isto tako bi volio da je Ustavni sud tako brz i energičan bio kad se raspravljalo o izbornim jedinicama, što se prelilo na registar birača i na popis stanovništva, gdje znamo, i Ustavni sud je na to ukazivao, da mi danas imamo 500.000 birača više nego što imamo punoljetnih stanovnika u Republici Hrvatskoj, ali tu te energije nema. Dio se obrazlaže našim iseljeništvom, ljudima koji žive vani, a koji su na biračkim popisima, pa se tu pokriva taj jedan dio. Dio je neko dvostruko državljanstvo
ljudi u Bosni i Hercegovini, u Srbiji koji imaju hrvatsko državljanstvo i tako. Ali to se isto može uskladiti, a ne da imamo svake izbore ozbiljnu sumnju da imamo duplo glasanje. Ali mi smo praktički od koje 2011. 12. kad je ono Ustavni sud donio odluku svoju da su izborne jedinice nezakonite i naredio Saboru da donese novi zakon o izbornim jedinicama. I taj zakon nije donesen. Prvo ste ga vi propustili donijeti u jedno 3 godine, 2-3 koliko ste bili na vlasti, a onda ga nije donio ni Plenković u svoja 2 mandata. A Ustavni sud je priznavao sve izbore kao korektne. A sad će ih poništiti zbog izjava Zorana Milanovića. A nijedni izbori nisu bili korektno provedeni, upravo zbog nekorektnih izbornih jedinica. Tako je. I nejednake snage zastupničkog glasa. Znate, jedna digresija, kad se Jasna Omejec javila za još jedan mandat na natječaj za još jedan mandat predsjednice Ustavnog suda, pa je Vesna Pusić, čini mi se, pitala zašto 25 godina nije donijela novi zakon o pobačaju kojim bi tu materiju regulirala. Ona je rekla da je to preosjetljiva materija i da ona nije imala petlje o tome suditi. Dakle, predsjednica Ustavnog suda koja nema petlje donijeti jedan iznimno važan zakon koji je ovoj zemlji nužan, potreban, se ide s tim priznanjem kandidirati za novi mandat. Normalno da nije mogla proći. Ne? Dakle, to je razlog. Nisu imali petlje donijeti, presuditi u tom slučaju jer je previše ideološki osjetljiv. Ispada da smo mi imali bolji zakon o pobačaju 1974. Tako nego što ga imamo danas. Tako je. Imali smo jako dobar zakon. A svi se kunemo u prava žena. Pa dobro, Ustavni sud ipak presudio i zadržao je otprilike poziciju prema pobačaju kako je reguliran u tom zakonu iz 74. ili sa nekim izmjenama i dopunama kasnije. No, ono sam vas pitao, kako tumačite to da HDZ smije normalno spominjati Milanovića kao kandidata za predsjednika vlade, a vi ga ne smijete spominjati, morate ga krit iza slova Z ili onoga čije se ime ne smije spomenuti? Možda ćemo za kampanju osmisliti jedan reflektor kao u Batmanu, pa ćemo projicirati njegovu siluetu negdje gore na nebo. Samo moramo paziti kako ćemo i to pričati da Vlado Šeks i njegovi partneri ne bi zabranili djeci Batmana, pa ćemo im tu dječju radost maknuti. Pa mislim da svakome ko prati hrvatsku političku scenu koja se reflektira na puno polja u hrvatskom životu, je jasno da je HDZ-u uvijek dozvoljeno puno više nego drugima. Oni to ne skrivaju, oni se tako ponašaju. U konačnici, kad smo već spomenuli registar birača, pa Andrej Plenković je rekao pred ustavno-pravnim stručnicima u svom kabinetu, o tome piše Nacional ovaj tjedan, da mu ne pada na pamet dirati u registar birača i uspoređivati ga sa popisom stanovništva. I Ustavni sud koji ima svoje odluke na tu temu, na to žmiri i pravi se da se to ne događa. Tako da definitivno nas više ništa ne treba iznenaditi. Ono što me žalosti da mi danas u 2024. godini imamo za predsjednika vlade čovjeka koji je najavio da će mijenjati HDZ da bi mijenjao Hrvatsku. Imamo čovjeka koji je govorio da stranka ne može biti taoc jednog čovjeka i usporedio Karamarka sa Sanaderovim vremenima. Imamo čovjeka koji se u Briselu predstavlja kao najbolji europski đak, a sa svojim postupcima danas, od Lex AP-a do imenovanja glavnog državnog odvjetnika, do guranja po tepih korupcije koje je rezultiralo sa sukobom sa europskom javnom tužiteljicom, sve više poprima obrise ponašanja Viktora Orbana ili Ace Vučića. Čak što više sad Karamarka poziva na sabor HDZ-a gdje ga predstavlja kao strašno važnu personu i to je zbilja današnje Hrvatske u kojoj nas je doveo HDZ. Imate tu nekih informacija zašto je Karamarko sazvao osnivačku skupštinu nove stranke, trebala se zvati Za domovinu. Aluzija na ono Za dom, ali nije baš Za dom, nego je Za domovinu. I već je imao termin ugovoren u Krašiću, Stepinčevom Krašiću, za osnivanje i koalicijske partnere već imao dogovorene u Domovinskom pokretu i ne znam još u nekim strankama. I onda je to jutro otkazao. Imate neke informacije što se dogodilo? Ta informacija da on osniva stranku je kolala dulje vremena i nekoliko momentuma je on lovio gdje će osnovati stranku, ali se nijedan nije realizirao. Ali ono što pojedini mediji pišu, pojedini naklapaju, da je održan određeni sastanak između Andreja Plenkovića i Tomislava Karamarka i očito kao i uvijek kad je u
HDZ u pitanju je presudilo to što ispaja zajednički interes kako opstati na vlasti i kako namiriti potrebe sebe i nekih svojih partnera i prijatelja. I to ja mislim da sad postaje jasno kao pekmes. Iako moram napomenuti da je Tomislav Karamarko imao jedan vrlo zanimljiv istup nakon tog sabora HDZ-a, gdje tumači što bi HDZ trebao postati, koje partnere bi trebao imati, pa mislim da bi bilo baš zgodno čuti što o tome misle HSLS, HNS, Milorad Pupovac, ostali predstavnici manjinaca, jer taj Karamarkov istup je dosta zanimljiv. Da, predložio je da se HDZ koalira sa strankama desnice i naprave desni centar i malo desno od centra. To je ono što bi on napravio s tom novom strankom i smatra da bi HDZ-u to bilo korisno. Možda i bi. Ali da se pretvore u hrvatsku izvedenicu Kaczyńskog ili Orbana. Do kraja. Da, otprilike, da. Međutim, neka maske po svemu padne. Sudeći, Karamarko bi mogao završiti prilično visoko na nekim listama. Možda 9. ili 10. izborna jedinica. Nemam do kraja saznanja kako će izgledati HDZ-ove liste, ali ono što kola u medijskom javnom prostoru je da će se puno tih starih aseva, zaboravljenih aseva, koji su bili ekstremna desnica u nekim fazama, naći visoko na listama HDZ-a. I to je najbolji pokazatelj u kakvom je HDZ i Andrej Plenković strahu i to je najbolji pokazatelj u kojem smjeru su krenuli. A mobiliziraju se svoje unutarnje redove. To je ok i logično i to je zdravo za jednu stranku. Da sve svoje snage mobilizira prije izlaska na ovako važne izbore. To je zdravo za njih, ali to je nešto što dugoročno može biti jako loše za Hrvatsku. Jedino Jadranka Kosor se ne spominje da bi se mogla vratiti u stranku. Pa Jadranka Kosor, da. Ona je učlanila Andreja Plenkovića u HDZ, uključila ga u svoje stožere što je već sve bilo, pa me čudi da tako velik demokrat i reformator nikad nije našao za shodno da tu gospođu koju su izbacili iz HDZ-a na valu Tome Karamarka ipak vrati u HDZ jer je puno dala i HDZ-u i ima svoje određene zasluge za vođenje Hrvatske nakon odlaska Ive Sanadera. To je nešto što ne trebamo skrivati. U konačnici ta žena je završavala i određene pregovore gdje smo išli dalje u euroatlantske integracije. Pa sa Slovenijom je čuda napravila i kad je malo tko vjerovao da može stići taj rok 2013. ona je uspjela. Ali sad ispada da je Plenkoviću na kraju puno bliži i miliji Tomislav Karamarko i recimo Vaso Brkić nego Jadranka Kosor. Pa nije ni bliži ni miliji, nego je od jačeg interesa. Jer mobilizira određene krugove u HDZ-u izvan njega koje Plenković i njegova ekipa očito ne mogu. Da, a još da vas pitam kako komentirate to da je sve liste dao svojim najbližim suradnicima u vladi koji ne predstavljaju nekakvo biračko tijelo HDZ-a, niti onaj Tuđmanov HDZ, niti onaj prvi HDZ, niti neki izvorni HDZ koji je sad skrenuo ljevije pod vodstvom Plenkovića. Dakle, svi nositelji lista su Plenkovićevi ministri ili njegovi najbliži suradnici. Pa dobro, kadrovska politika Andreja Plenkovića u puno primjera se pokazala kao totalni promašaj i očito je da radari na koje se on voli pozivati baš uvijek ne funkcioniraju najbolje. Jer s jedne strane ispada da je najbolje biti poslušnik, jer smo imali toliki niz apsolutno podkapacitiranih ljudi u vladi da je to stvarno strašno i tu smo i rekorder od svih hrvatskih vlada, ali isto tako smo imali i puno ministara i ministrica koji su završili u teškim korupcijskim aferama. Dakle, nešto ne valja kad ti u 7 godina promijeniš 30 ministara i sve pod vrlo čudnim i sumnjivim okolnostima i razlozima zbog kojih do toga dolazi. Dakle, kadrovska politika je nešto što mu definitivno ne ide. Da li u ovim nositeljima ima ljudi koji su korektni ministri, definitivno je da ima, ali i tu je pokazao da nije u stanju nimalo izaći iz svoje zone komfora. Dakle, ako si lojalan meni, može, ako nisi, imaš problem. Može on tako voditi stranku dok ima povjerenje stranke, ali loše je kad se to počne preslikavati na vođenje države, a to se vidi. I samo jedan mali dodatak s obzirom da oni intenzivno ovih dana analiziraju Zorana Milanovića, pa se bave s time što misli o ženama, što ne misli o ženama, da li vrijeđa prava žena i sve što smo imali prilike čuti u ovih nekoliko dana. Zanimljivo je da nitko od tih koji se bave pravima žena nije postavio pitanje Andreju Plenkoviću, pa kako onda stranka koja toliko vodi o tome brigu, niti jednu nositeljicu nema ženu.
A stvarno nema niti jednu. Nije, postavili su mu, postavili su to pitanje ne samo njemu, nego i nekim drugim... To je ne tema. Da, nekim drugim HDZ-ovim i istaknutim članovima koji obilaze medije pa nastupaju u ime HDZ-a. Pa imaju oni dobar argument da su oni jedina politička stranka koja je imala predsjednicu države i koja je imala predsjednicu vlade, što se ne može osporiti. Da imaju u evropskim institucijama dvije žene jako dobro kotirajuće, koje su radile, ova je jedna radila u ministarstvu, druga je bila gradonačelnica Dubrovnika, ali bila je na čelu nekih foruma HDZ i tako dalje. Sad su one Dubravka Šuica, ali sad su one na čelu, a kako se ova prva zove, ne mogu se sjetiti. Pećinović-Burić. Ali ona je u odlasku. No dobro, ali imaju... Bilo je šuškanje da se ona miče da bi se neka druga mjesta oslobodila da, za vidi, šefa. Zavisi kako će proći na ovim izborima. Biće ekstremno zanimljivo. Bilo bi mi žao da umrem sad, a da to ne doživim. Ma nećete. Da, nadam se. Ne do Bog. Ovo su jako zanimljiva vremena i svako ko se bavi politikom je sad ono u hiperzanimljivom vremenu. Ne, da vas pitam i za Peđu Grbina. Znakovito je da se on još koji dan prije objave novog kandidata za predsjednika vlade predstavljao takvim, a znao je da neće to biti, jer znao je već imao dogovor sa Z da će on ići. Dakle, Peđa se na neki način lažno predstavljao ili je držao biračko tijelo u zabludi, znajući da neće on biti taj. I drugo... Zašto je s tolikim zadovoljstvom i radošću predstavio drugu osobu koju će predložiti za premijera, a logično je bilo da predsjednik najveće političke stranke u koaliciji ide za premijera, imao je zato podršku koalicijskih partnera. Je li to proizlazi iz njegove nesigurnosti, samokritičnosti da nema tu karizmu koju ima njegov prethodnik? Je li to proizlazi iz svijesti o sebi da nije uspio kao predsjednik stranke stvoriti dovoljno jaku poziciju pa da bude perspektivan kadar za predsjednika vlade? Ne bi se složio baš da je Peđa Grbin varao potencijalne birače. Jer... Malo nas je držao zabludi. Pa ne bi se ni s time složio, ali rješavanje svega što smo imali prilike vidjeti prošli tjedan je stvarno išlo u jednom blitzkrigu nekoliko dana. Tako da to nije baš do kraja tako, ali ono što je činjenica da je Peđa Grbin preuzeo stranku nakon teškog poraza na izborima, da nakon toga smo imali svoje raskole i sve ono što smo radili pod svjetlima reflektora, gdje smo svi zajedno jako puno naštetili SDP-u i socijaldemokraciji kao takvoj. Da se onda ipak na lokalnim izborima vidjelo da još ulja u svijeći ima, kao što bi rekli Dalmatinci, da je tu Peđa stvarno nosio jedan ogroman teret na leđima provođenja određene unutar stranačke katarze. Gdje smo svi griješili. Griješio je on, griješili su i oni koji su izašli iz SDP-a, griješili smo i mi koji smo bili u klubu i neki koji su bili u vodstvu. I on je tu katarzu stvarno nosio dobrim dijelom na svojim leđima i dobivao je puno i politički batina, ali dobivao je naravno i batina u medijskom prostoru pa koji se onda reflektira, život, koji se reflektira na nekakav njegov rejting. Ali isto tako, Peđa Grbin je pokazao u ovih nekoliko mjeseci jednu snagu za razgovor, jednu snagu za inkluzivnost. SDP je krenuo prije pola godine na teren gdje smo sad već obišli cijelu Hrvatsku u samoj predkampanji, gdje smo pričali sa tisućama ljudi, imali vrlo uspješne skupove, osmislili programe i stanogradnje, i mirovinske politike, i zdravstva, i obrazovanja, i pravosuđa, da sad to sve ne nabrajamo u samoj emisiji jer bi nam uzelo previše vremena. I definitivno je stranku pripremio da u jednom dobrom stanju, u dobroj radnoj temperaturi, ide prema parlamentarnim izborima. Mi već 4, 5, 6 mjeseci imamo pozitivan trend u svim istraživanjima. Da, rastete, nevjerojatno. Nije on bio tako izražen. Je, a upravo zato me zanima, na krilima tako dobrih pokazatelja i takvog porasta popularnosti, sa tolikom radošću predstavlja nikoga drugoga, nebitno, nije bitno sad koga, nego on odstupa s mjesta za koje je imao konsenzualnu podršku koalicijskih partnera i svu logiku ovoga svijeta da on bude taj koji će predstavljati tu koaliciju kao predsjednik vlade.
Što je to u njemu bilo da mu je to bilo veselje? Eto. Mislim, ako bi to neko drugi prihvatio zato što bi izračunao da ćete tako bolje proći, onda bar ne bi s tolikim veseljem izašao, pa bi to nekako preko koljena prelomio, ajde ide neko drugi. Ja bih rekao da je on tu pokazao jednu ljudsku i političku veličinu, jer jednostavno je prihvatio da je Zoran Milanović u ovom trenu najpopularniji hrvatski političar i da je Zoran Milanović vrlo vjerovatno taj zadnji klik do pobjede na parlamentarnim izborima 2024. godine. I tu je Peđa stvarno s time što je napravio korak unazad pokazao da mu je stranački interes, javni interes, u konačnici državni interes, jer sada je državni interes da se promijeni ova vlada, puno iznad osobnog ega, i mislim da je to stvarno jedna osobina koju rijetko možemo danas naći na našoj političkoj sceni. To bi bilo puno uvjerljivije kad bi tu osobinu pokazivao i prema socijaldemokratima. Međutim, kad su oni u pitanju, onda tu osobinu ne pokazuje. Zašto? To je jedna situacija koja se provlačila, a budimo iskreni, još iz doba Zorana Milanovića. Još kad je predsjednik SDP-a i predsjednik vlade bio Zoran Milanović, postojale su određene podjele unutar same stranke i unutar tadašnjih vodstava i dužnosnika i svašta se događalo, i stalno je tinjao taj određeni sukob. To Zagreb kontra Rijeke ili što? Pa bilo je tu, mijenjali su se likovi, mijenjale su se organizacije, ali uvijek je bilo nešto što se događalo. Zoran Milanović je bio neupitni autoritet unutar stranke i on je puno toga nosio na toj svojoj liderskoj crti. Imali smo velikih uspjeha pod njim i velikih pobjeda. No nakon poraza na izborima 2016. godine otišao. I tada stranku preuzima Davor Bernardić, ali isto tako si moramo priznati da su se određeni sukobi nastavili iz tog doba i Zorana Milanovića, samo su se promijenili ešaloni ili likovi koji se pojavljuju u samoj priči. Neki koji su kod Zorana bili u drugom redu su postali prvi red, neki koji su u Zoranovom vrijeme bili u prvom redu su se spustili u drugi red, i opet je nažalost vrlo brzo došlo do određenih unutarstranačkih sukoba. Imali smo i tada i suspenzije i svašta se događalo i pokušaj promjena Davora Bernardića, i opet smo izašli na izbore koje smo izgubili. Peđa Grbin je postao predsjednik gdje su ga birali svi članovi stranke. Njegova pobjeda je bila uvjerljiva. Pokušalo se na početku i zakopati određene ratne sjekire i neke stvari raditi drugačije, ali očito to sve što se događalo kroz tih 10 godina je bilo toliko toksično da jednostavno se više popraviti nije moglo. I završilo je kako je završilo. Raskolom kluba, odlaskom određenih ljudi iz stranke, osnivanjem nove stranke. Očito je nešto bilo jako snažno kad je dovelo do tog raskola. Jer oni u socijaldemokratima nekako to prikazuju kao da su nevoljko, da su oni bili izbačeni, a ne da su svojom voljom otišli. Oni su se ujedinili poslije u tu novu političku stranku, ali da su bili izbačeni iz SDP-a. Što je to bio tako njihov grijeh, toliko nepodnošljiv da je Peđa napravio praktički ono, podijelio stranku na dva dijela? Nekad je teško pričati o nekim prošlim vremenima jer ih znam samo iz priča. Ali ono što je došlo do mene kao priča, pričajući sa nekim dobrim kolegama koji danas imam u socijaldemokratima, da u periodu od 2016. do 2020. kada je stranku vodio Davor Bernardić, naravno da je u klubu zastupnika SDP-a bilo najviše ljudi koje je stavio tamo Zoran Milanović. I da je glavna mantra bila sve što Davor Bernardić predloži, mi ćemo pokušati raditi po svom, na neki način ga i razvlastiti, tako smo ušli u izbore 2020. Vidjeli smo kuda nas je to dovelo. Nažalost, kad stranku preuzima Peđa Grbin, onda velik dio ljudi koje je stavio u sabor Davor Bernardić je odlučila krenuti putem, sad ćemo mi za one prethodne 4 godine raditi to isto, samo ćemo Peđi vraćati na način da sve što on predloži mi ćemo nastojati minirati kroz klub i preglasavati odluke predsjednika. I to ne može biti dobar put. Meni je žao što je tako završilo. Žao mi je zbog nekih ljudi koji nisu danas više u SDP-u. Neki ljudi su si dali jako puno truda i u konačnici me stavili na listu za sabor, poput profesora doktora Rajka Ostojića, ali u jednoj fazi se očito čaša prelila i više nije bilo povratka. Da. Navodno, ako je vjerovati informacijama koje dolaze meni posredno, a koje je Davorko Vidović prenio, da mu je nakon onog prosvjednog skupa na Markovu trgu u Zagrebu
Peđa Grbin prišao, zagrlio ga je kao prijatelja i priopćio mu da se vide u zajedničkoj koaliciji. Otprilike tako. Da bi sutradan objavio da ne dolazi u obzir da socijaldemokrati idu s njima u koaliciju. Ako je to istina, onda se nešto preko noći dogodilo što je Grbina odvratilo od te ideje. Jer on je bio vrlo uvjerljiv kada je govorio da ne bi trebale osobne simpatije niti animoziteti odlučivati o tako velikim stvarima kao što je interesna koalicija koja treba izvući Hrvatsku iz ovih problema u koje ju je uveo HDZ s aspekta Peđa Grbina, naravno ne s aspekta HDZ-ovaca. I da tu neki osobni osjećaj ne bi trebali igrati nikakvu ulogu i da bi svi trebali biti dovoljno osviješteni da pređu preko osobnih nekih simpatija ili netrpeljivosti. Međutim, i u tom kontekstu bi ta njegova izjava Davorku Vidoviću bila logična. Ali što se dogodilo u međuvremenu? Je li možda Zoran Milanović nešto rekao da ne ide sa socijaldemokratima zajedno ili neko drugi ili je on sam do nečeg došao? Nešto se dogodilo u tom vremenu. Zoran Milanović se u koalicije i liste SDP-a sigurno ne petlja. To vam mogu reći. Ali oni su ipak bili u kontaktu, njih dvojica. To vam mogu reći sa 101%, jer recimo bili smo zajedno u utorak na Danu grada Ludbrega i naravno da se priča o listama, o izborima i o svemu ostalome, ali ono što je jasno kod Zorana da on tu apsolutno podvlači crtu i da ne želi u tome sudjelovati. Kad pričamo o socijaldemokratima, bio sam malo dalje među građanima, nisam bio blizu pozornice, tako da ne znam da li su se razgovarali, da li su se grlili, da li su se išta rekli, ali ono što isto tako moram reći sa 101% da barem u klubu SDP-a, u vodstvu stranke nisam, se nije stvarno nikada pričalo o nekakvom zajedničkom izlasku na izbore sa socijaldemokratima. Kad kažete 100%, onda sam vam sklon povjerovati, ali kad kažete 101, onda mi je to sumnjivo. A dobro, to je moja poštapalica. Okay. Pripazit ću u buduće. Da, ok, to je zanimljivo. No dobro, vidjet ćemo. Vidović nije neki lik koji bi izmišljao takve stvari. Pa stvarno nisam vidio. Bio sam dosta dalje i... Šteta, jer ta ideološki postavljena lijevo-liberalna koalicija, oni bi jako dobro ušli s vama u tu koaliciju, ali njihova politička težina u socijaldemokratima je premala da bi išta značajnije imali pravo tražiti na vašim listama. Pa možda je to. I sad me zanima koliko, to je najteži posao sigurno, složiti liste, je li? Koliko je to bio uzrok odlaska ovih nekoliko IDS-a, Fokusa, pa i Radničke fronte možda? Oni će sad svi reći da su u pitanju neki ideološki razlozi. Niko neće reći nismo dobili ono što smo očekivali, ona mjesta na listama. Ali koliko je to stvarno razlog? Dakle, prema IDS-u i PGS-u moramo biti fair. Oni su stvarno već i taj dan rekli na večer da oni idu u svojem bloku, ali podržavaju ovu lijevu centrističku priču za pobjedu na izborima. Dakle, oni ni u jednom trenu nisu bili u raspravi da će biti na nekoj zajedničkoj listi sa SDP-om. To je činjenica. Kad pričamo o ovim ostalim potencijalnim partnerima, gledajte, svaka koalicija je na određeni način kompromis. Onaj koji je puno jači se mora nečega odreći. Onaj koji je dosta slabiji će si dati puno truda da dobije što više. Ali onda se negdje uvijek tu pokuša naći taj kompromis na toj nekoj tankoj liniji, da je vuk sit, koza cijela, da te liste funkcioniraju, da nema previše nezadovoljstava i toga ima u svakoj stranci i u svakoj koaliciji. S ovim nekim strankama taj kompromis se nije uspio pronaći. SDP je napravio istraživanje u svih 10 izbornih jedinica. SDP je najjača oporbena stranka i jedina opcija koja može... I vi ste lako mogli izračunati koliko ćete dobiti mandata u pojedinoj izbornoj jedinici. I vi i HDZ? Apsolutno da. I ne bi sad licitirao kome se koliko nudilo, ali moram naglasiti da se svim potencijalnim koalicijskim partnerima nudilo više nego što smo recimo vidjeli u istraživanju. A jesu li oni prihvatili taj ključ? Te ankete, mislim. Jesu li prihvatili da nalazi te ankete otprilike treba biti ključ po kojem će se dijeliti mjesta na... Pa dobro, one koji je slabiji i koji se bori za svaki mandat teško prihvaća ankete. Znate kako to da, ide. Možda bi četvrto mjesto još prihvatio, ali peto više neće. To je to. Tako to biva. I onda je ta granica vrlo fluidna do koje bi. Ali da, uvijek je to.
uvijek je to u pitanju. Zanimljivo je, u saboru ste sa svima njima, u pauzama ste vjerojatno puno bolji nego što ste pred kamerama u sabornici. Čuo sam da Karolina Vidović Krišto očekuje da će biti ugodno iznenađenje na izborima i da će imati toliko mandata da će se nju, da će ona ući u obzir za premijerku Vlade Republike Hrvatske i da će joj ono trčati u zagrlja i koalicijski partneri. Po anketama ima 1,3% jučer. U to stvarno ste s njom razgovarali o tim stvarima? U to stvarno ne vjerujem. Ali kao kolegici iz sadašnjeg saziva sabora želimo joj svu sreću ovog svijeta. Nek se bori. Ona je puno radila, nije puno sjedila na saboru, ali je puno radila, puno je pisala ili je neko drugi u tomu pomagao, ne znam. I bila je vrlo principijelna, vrlo oštra i beskompromisna. Tako da s tog njenog aspekta i s obzirom na to da joj sigurno puno tapšu ramena u javnosti, ako će po tomu prosuđivati, onda ima dobru prosudbu samo. Ne vidim taj potencijal i ne vidim da je moguće da ona ostvari taj rezultat. Imamo korektan odnos, pozdravimo se na hodniku, ali... Ona ne ide ni u kakve koalicije. Da podržavam njezin stil, apsolutno ga ne podržavam. Da. Što očekujete od najavljenih prosvjeda preksutra? Očekujemo da će se skupiti lijep broj naših sugrađanki i sugrađani u 5 hrvatskih gradova, da će biti atmosfera lijepa, energična, pobjednička kao što je bila na Markovom trgu u Zagrebu u veljači i da ćemo poslati snažnu poruku da rijeke pravde dolaze. Da, to više nije skup ili to nisu skupovi koji imaju onu nakanu i poticaj koji su imali kad je Peđa Grbin objavio da će se to dogoditi nakon relativno uspješnog prosvjeda na Markovu trgu. Izbori su raspisani. To je sad motivacijski skup. Ivan Turudić je već prisegnuo. Da, da. Promijenilo se puno toga u ovih mjesec dana. Kako tumačite to nastojanje da ga se silom isforsira da prisegne pred upravo raspuštenim sazivom Sabora? Pa to samo govori da postoji jedan ogroman strah. Jer ako si ti toliko super i ako si toliko u top formi kao što Andrej Plenković voli naglašavati, ideš prema pobjedi koju veliš da će biti ogromna, zašto forsiraš prisegu sada? Mogao si pričekati svibanj, formirati vladu i novi glavni državni odvjetnik bi prisegnuo. Tako da je to jedan vrlo čudan događaj gdje je možda to i neki vid pritiska na sadašnju glavnu državnu odvjetnicu Zlatu Hrvoj Šipek, a i s jedne strane pokazivanje HDZ-ovom biračkom tijelu ja stvarno mogu što hoću, ja sam taj veliki lider, ja sam taj veliki vođa i svi morate ići za mnom. Jedan po meni jako loš korak i politički, ali i jedan korak koji će ostaviti dodatan gorak okus našim građanima kad pričamo o percepciji hrvatskog pravosuđa. Jer mi smo danas u situaciji da imamo dva glavna državna odvjetnika, mislim. Ja, i prirodno je da se mandat državnog odvjetnika veže uz mandat onog saziva sabora koji ga je postavio, a ne da se nameće budućem sazivu sabora koji ga nije postavio. Pa tu već se stvara neka loša krv, nedostatak povjerenja i tako. To je bila jedna apsolutno loša poruka i ne znam zašto se nije čekao novi saziv sabora, pogotovo jer postoji jasna zakonska procedura kako bi DORH funkcionirao da nisu raspisani izbori i da se čekao novi saziv sabora. Isto tako kad vidimo kako je sva procedura išla i što se sve događalo, ne možemo reći da je to nešto čime se trebamo dičiti. HDZ se diči da je sve transparentno, da je sve po proceduri, da je sve napravljeno najbolje i najljepše, da su izabrali najbolje kandidata. Ja bih samo podsjetio naše gledatelje i gledateljice da zakonske izmjene o izboru glavnog državnog odvjetnika i predsjednika Vrhovnog suda kreću 2017. u režiji Andreja Plenkovića, jer nije htio niti čut da Ivan Turudić po prijedlogu Kolinde Grabar-Kitarović postane predsjednik Vrhovnog suda. 2021. ili 2022. taj isti HDZ se jako upro da Ivan Turudić ne postane predsjednik Visokog kaznenog suda. U konačnici, u toj genijalnoj proceduri na odboru za pravosuđe, gdje su bila sva 4 kandidata koji su javili na natječaj, većina HDZ-ova je dala podršku svoj četvorici. Dakle, ni tamo nisu oni osjetili da je Ivan Turudić najbolji.
E, onda kad su došli u vladu, u ured premijera, njih četiri, jedan za drugim, bez kamera, bez reflektora, bez medija, bez javnosti, gdje nitko nije mogao znati što pričaju, što je se pita, izašao se van i reklo se Ivan Turudić je najbolji kandidat i mi stojimo iza njega. Sve ono što se događalo poslije, o čemu je pričao i Zoran Milanović, iscurile su vani određene poruke i druge dogodovštine koje se vuku uz cijeli taj slučaj, je nešto što neće doprinijeti povjerenju niti prema pravosuđu, niti prema radu glavnog državnog odvjetnika. I to je definitivno jedan težak teret na leđima Ivana Turudića ako uopće zasjedne u fotelju glavnog državnog odvjetnika. A ono dodatno što je isplivalo vezano u sigurnosnu provjeru je totalna katastrofa. Gdje smo nekoliko dana gledali Andreja Plenkovića koji tumači trebalo je, nije trebalo, odrađeno je, ovako je odrađeno, piše, ne piše. I nismo nikad dobili odgovor zašto su kandidati trebali potpisati da pristaju na sigurnosnu provjeru da bi uopće postali kandidati. Ako ih se neće provjeravati. Ako ih se neće provjeravati. I kako može važiti provjera od prije 3 godine ili koliko? Pa, ako se za te 3 godine nešto događalo u njihovim životima i radu. Apsolutno da. Jer ta provjera vrijedi do tad. Već sutradan ona ne vrijedi. Sutradan se već dogodilo nešto što nije podlijegalo toj provjeri. Nije, to je kao rok trajanja, ne znam, siru u shopping centru. Ne? Pa, ako piše do tog dana valja, do Jer tog dana valja. Skrivati se iza toga da je sigurnosna provjera važeća do rujna 2024. Ne može se dati nekome jamstvo za u buduće šta će napraviti. Pa on u buduće može sve moguće... I sad, čak da sad mičemo od Ivana Turudića. Ja od sveg srca želim da ta sigurnosna provjera da se dogodila je prošla savršeno da. I da bar o tome ne raspravljamo. Ali ajde, niko se od vas nije sjetio. Ali šta da nam se dogodi da na toj nekoj novoj provjeri neki glavni državni odvjetnik ili odvjetnica padne? Mm. Šta ćemo onda? Zataškavati? A kako da se niko nije sjetio postaviti pitanje bilo čelniku obavještajne službe koja provodi tu provjeru ili HDZ-u koji jamči da su one dobre. Kako to da u sigurnosnoj provjeri bivšeg državnog odvjetnika Jelenića nije utvrđeno da je prisegnuo paramasonskoj loži? Da. Kako to? Čak ne ni autentičnoj masonskoj loži, nego nekakvoj za koju je Žig dao neki Talijan koji je blizak tamo ovoj stvarno, pa je on dao žig ovima da mogu i oni svoju osnovati, pa je to neka priručna masonska loža bila. I kako da se to nije utvrdilo u toj sigurnosnoj provjeri? Kako je to sigurnosna provjera ako ne utvrdi tako jednu činjenicu? Pa ono što se isto tako spominjalo pa je nagurano po tepih je da je dobar dio tih sigurnosnih provjera rađen po proceduri koju imamo. Ali da ta procedura izgleda na način da će sutra netko raditi sigurnosnu provjeru vas, otići će do vašeg susjeda, popričat će da li ste dobar čovjek, koliko često puta nosite smeće u tjednu u kontejner, koliko vrećica nosite kući i iz dućana, pogledat će možda ispis poziva ili nečega i zaključit će se da je to okej. I to pokazuje da se sigurnosne provjere moraju dići na jedan veći nivo, ali za to nije kriva SOA. Pa da, mislim, ne znati da je državni odvjetnik prisegnuti član nekakve organizacije koja ima pravila masonske lože je veliki propust. Jer pa, vidjeli smo da je to dovoljno razlog da ga se smijeni sa tog mjesta. Pa to je jedna... A to obavještajna služba nije imala taj podatak. To je jedna vrlo čudna situacija da se nama dogodilo da netko koji je u masonskoj loži pristupi kao glavni državni odvjetnik a da nitko to ne zna. Da, čemu onda, mislim, sve te sigurnosne provjere? A s druge strane, nas dužnosnike, bez obzira koliko je politika isotonizirana i za to smo si sami krivi, mi moramo u karticu o sprečavanju sukoba interesa i o prijavku imovine pisati da li smo članovi udruge vinogradara, Koprivnica. Da. Smiješno. A glavni državni odvjetnik može biti član masonske lože, da se to ni ne zna. Da. Čitali ste valjda u Novom nacionalu o tomu kako je predsjednica uprave Narodnih novina angažirala zaštitarsku tvrtku da čuva stroj za tiskanje izbornih listića. Vrlo zanimljiva situacija, da. A da je prethodna predsjednica uprave s kojom su ova dva druga člana došla u sukob, naprasno podnijela ostavku i zaposlila se u tvrtki nečaka Vladimira Šeksa, nama dobro poznatog Bojana Divjaka u Osijeku, koji je direktor Glasa Slavonije, pa sad i Novog lista jer su se ujedinili. I predstavljaju snagu minulih medija, otprilike tako bi se usudio reći, pošto
dnevni listovi su daleko slabiji i manje utjecani nego što su nekada bili i da to danas je više se iz nostalgije neke čita, ali eto, oni još uvijek se ponašaju kao da jako puno medijski znače. I ta žena se zaposlila u Divjakovoj tvrtki, a ova njena nasljednica je angažirala zaštitarsku tvrtku da čuva stroj za tiskanje listića i da čuva nju, jer se ona i fizički osjeća ugroženom zbog, navodno, sukoba nekakvih struja unutar HDZ-a. Pa opet se vraćamo na jedan dio iz početka našeg razgovora, da se HDZ ponaša kao da su oni Hrvatska. I mislim da je vrlo ružno i tužno da uopće takvu priču imamo u medijskom prostoru i da uopće razmatramo mogućnost da država neće kontrolirati sa svojom infrastrukturom tiskanje listića. Ne mogu vjerovati, bilo bi mi apsolutno nevjerovatno da to završi u privatnim rukama. Imali smo prilike čitati da je i završavalo u privatnim rukama. Na lokalnim izborima nekima, jer se nije stiglo za sve lokalne izbore otiskati listiće na tom stroju. To je nešto što stavlja vrlo gorak okus u ustima kad pričamo o hrvatskoj demokraciji. Jer to je 25 milijuna eura vrijedan posao. Pa, i neki privatnik bi ga lako dobio ako bi onaj stroj neko sabotirao pa da ne može na onom stroju tiskati, onda bi to moralo ići nekom privatniku, a s obzirom na blizinu vatre možda bi stvarno... Pa da, ali ako ćemo mi za svaki veći posao gledati kako da ga damo nekom privatniku kogod on bio, gdje je tu više interes države i građana? Neke stvari bi trebale biti institucionalno svete. Možda sam upotrijebio krivu riječ, ali... Mislim, još uvijek vlada HDZ, a kod njih ta pravila nisu toliko strana. To znamo. Da. Zna se. Da, vrlo je zanimljiva ta priča. Baš me zanima kako će se rasplest. A poslije PP-a ostaće nam još 3 minute. Pitaću vas planirali z još neke iznenađenja do 17. travnja. PP. S-Cross ponuda sigurno će te razvedriti. Kući voziš cijeli automobil, a platiš samo pola, jer drugu polovicu plaćaš tek iduće godine. Bez kamata i troškova obrade. Tvrtka Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips, stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan. Evo, gledamo stari ovaj džingl od prije 15,5 godina. Mogli bi ga skoro promijeniti, no dobro, o tom potom. Dakle, neki analitičari politički očekuju od koalicije i njihovog tajnog kandidata za predsjednika vlade još neke iznenađenja do 17. travnja, dakle do izbora. Danas je Milanović novinarima prozvao Plenkovića da se boji s njim ući u otvoreni fajt u prvoj izbornoj jedinici i da je zato utjecao na Ustavni sud da mu zabrani predizborno sučeljavanje i predizborne aktivnosti. Tako je on to protumačio. Kao što je Plenković protumačio nekakve Milanovićeve poteze, da je on protiv Turudića zato što se boji novog državnog odvjetnika koji bi mogao protiv njega pokrenuti neke postupke. Dakle, jedno i drugo. Ne znam, evo kako vama izgleda jedno i drugo. Pa krenut ću od Turudića. Dakle, to kako je HDZ komunicirao zašto je on glavni državni odvjetnik, točnije zašto je SDP protiv njega, je nešto što je apsolutna katastrofa. Od toga mi smo protiv njega zato jer je oslobodio Stepinca, to je poništio presudu. Mislim, tko u današnjoj Hrvatskoj bi bio protiv toga. Pa zbog Perkovića i Mustača, iako da, Perković i Mustač su bili Tuđmanovi
partneri, suradnici, pa zato jer je branitelj, pa se opet vraćamo na Šeksa koji je štitio branitelje tako da je Gotovinu transferirao, ali nema veze. Tako da ta priča, ako su institucije neovisne, nema apsolutno nikakvog osnova. I to je samo puštanje dimnih zavjesa, kao što je već europska javna tužiteljica Andreju Plenkoviću poručila na nekim drugim temama, gdje su oni Turudić krenuli u smjeru toga da europski javni tužitelj baš i nama ne treba. Ali pustimo sad to. Na koncu, ako tiče... išta ima protiv Milanovića, zašto bi ga Zlata Hrvoj Šipek štitila od toga? Pa da. Ako išta ima? Ta izjava nema nikakvog uporišta u realnosti. Sad, naravno, ima nešto protiv njegovog brata, tako mi Đapić kaže neki dan. A njegov brat je davno umro. Umro. I šta bi se sad pokretalo protiv mrtvog čovjeka, koji ne znam koliko godina već mrtav, i da ako bi se i pokrenulo, kakve veze Milanović ima s tim, mislim. No dobro, a ovo drugo? Ovo drugo, sigurno je da SDP u ponedjeljak ima glavni odbor gdje će donijeti svoje liste. Nakon toga idemo predati svoje liste i idemo u nastavak kampanje u kojoj već jesmo punim jedrima, punim plućima i u jako dobroj formi i energiji. I to više neću ponavljati, jer ako to prečesto ponavljaš kao Plenković, onda se pojavi sumnja da zapravo varaš sam sebe. Hoće li biti kakve iznenađenja? Pa što se tiče Zorana Milanovića, kojeg ne smijemo spominjati, moramo biti jako reducirani u svom izričaju, siguran sam da njemu da govori o hrvatskim problemima, o tome što je potrebno hrvatskim građanima, ne može zabraniti nitko, pa ni Vladimir Šeks. Mislim, u njegovim rukama je na koncu, hoće li se obračunati jedan na jedan sa Andrejem Plenkovićem. Samo jednu odluku treba donijeti. Dati ostavku na mjesto predsjednika i onda mu je put u ring s Plenkovićem otvoren. Dakle, neka ne proziva onda Plenkovića zbog toga, nego neka se sam odluči želi li u ring s njim ili ne želi. Ko zna što nam sve nose naredni dani. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Do sljedeće emisije u četvrtak na večer, kad ćemo opet nastojati dovesti nekoga od sudionika sljedećih parlamentarnih izbora. Laka noć. Thank you.